Dobar dan svima. Evo jedna lijepa prilika da predstavimo prije svega jedan elitni turnir u europskim, a usudimo se reći u svjetskim razmjerima. Turnir Mladen Ramljak je zaista prihvaćen i od strane svih europskih klubova i zaista nam je bila velika lista klubova koji su željeli biti prisutni. Uz to danas je prigoda da predstavimo jedan isto tako elitni segment građanskog nogometnog kluba Dinamo, to je Dinamova nogometna škola. Mislim da je to škola koja isto tako u Europi ima jedan svoj izuzetan značaj. Svi smo ponosni na rad te škole, tako da imamo danas prilike i pred vama promovirati neke od igrača iz Dinamove nogometne škole. I kako to ona reklama kaže, ali i ni to nije sve. Sigurno da ima još igrača uz sve ove koji danas sutra pretendiraju na prvu momčad Dinama. U prvoj momčadi Dinama već su danas neki od njih uključeni izuzetno aktivno i od njih očekujemo velike rezultate i kroz Dinamo, a naravno i kroz njihovu buduću karijeru, vjerojatno i kroz ugledne europske klubove. Tako da svima nam je čast, zadovoljstvo, ali sigurno i hvala što su oni ti koji promoviraju Dinamo, ne samo dok igraju Dinamo i nakon njih. Dobar dan svima, lijep pozdrav. Evo, lijepo je da smo se na ovaj način okupili, lijepo je vidjeti ovdje ovoliku koncentraciju kvalitete. Ovo su elitni izdanci naše škole, većinom 2002., 2003., 2004. godište. Sigurni smo da su ovo budući nosioci naše prve ekipe i da će naći svoje mjesto pod suncem ozbiljnog seniorskog nogometa. Što je i Damir rekao, imamo i u svim ostalim generacijama veliki broj izuzetno talentiranih dječaka i sigurno da nas to sve čini zadovoljnima, ponosnima, ali isto tako da za sve nas koji radimo u sustavu da je to i velika obaveza i odgovornost, kako je za nas, tako i za sve ove igrače, da se kvalitetno prezentiraju na terenu, ali isto tako i van terena, da budu svjesni čiji grm nose i koja kvaliteta se od njih očekuje. Što se tiče samog turnira, nakon prošlogodišnje pauze uzrokovane pandemijom, uspjeli smo organizirati ponovno izuzetno kvalitetan turnir sa jako ozbiljnim ekipama. Očekujem kvalitetnu igru. Sigurno da je bilo zahtjevno, da nije bilo lako u uvjetima gdje je i dalje pandemija, posebno u drugim zemljama, dove sve ove ekipe, ali uz podršku svih ljudi unutar kluba uspjeli smo i siguran sam da će i ovaj turnir kao i svi oni prije biti organiziran na najvišoj mogućoj razini. Puno vam hvala i svim igračima i našoj momčadi i treneru. Želim puno uspjeha u predstojećem turniru. Hvala. Dobar dan svima, lijep pozdrav vama i momcima koji su Martina Murina priprava s kolegom Stanovićem. Direktori su već rekli, dolazi nam turnir nakon jedne pauze zbog ove korone, tako da smo apsolutno zahvalni klubu da je uspio ovo sve organizirati ova vremena i ljudima koji vode brigu o tome da se organiziraju, jer ova vremena koje živimo to zbilja nije lako, tako da mi je ono baš drago da možemo konačno se vratiti turnirima, jer smo sve ove godine na tim turnirima širom Europe i svijeta, nam je to bilo super za prezentaciju ovih igrača koji ovdje gledate. Manje više smo zajedno godinu, dvije, tri bili kroz pionirski i kadetski uzrasac, oni već u našoj B ekipi i polako kucaju na vrata A ekipe. Nadam se da će nam ovaj turnir dobro doći, jer već ga otvorano činim sa Mađarima, MTK, pa onda je Maribor i Fenerbahče. Očekivanja od njih očekujemo uvijek da su na vrhu i uvijek očekujemo najviše, tako da je ovaj turnir, nadam se da ćemo u finalu gledati ovdje ovu ekipu s jedne i druge strane i da ćemo se prezentirati najbolje svijetu. Pa mislim da svih ovih 18 godina koliko sam ja tu i turnir traje otprilike tako, tu smo negdje, vršnjaci smo. Mislim da nam je turnir bio nekakva zadnja stepenica prije seniorskog nogometa i obično igrači tog turnira ili dva, tri najbolje igrača tog turnira su prelazili u našu seniorsku momčad i pokazalo se da je taj turnir zbilja jako kvalitetan i ne samo naši igrači, nego i tu je Real Madrid bio, dakle, bila je puna ekipa sjajnih iz cijelog svijeta, tako da
veseli me opet vidjeti to kakvi smo odnosu na druge, jer kažem, ova pauza nam je malo to sve poremetila. Već smo prije sad skoro dva mjeseca bili već na Zlatiboru na jednom turniru, tu smo već vidjeli odnosu na ove ostale gdje je polako, iako nismo bili kompletni, tako da će ovaj turnir, vjerujem, još jedan pokazati da klub ima budućnost koja je ovdje iza mene, pored mene, veselim se to. Dobar dan svima, pa veselim se što će krenuti turnir Mladen Ramljak, očekujem od turnira da dođemo do finala jer imamo jako dobru ekipu. Većina nas je tu na priprema sa B ekipom i dobra je atmosfera, svi su pozitivni. Žao mi je što neće biti gledatelja jer na Mladen Ramljak dođe puno ljudi i to bi nam značilo, ali ovako klub je organizirao da se TV prijenos bude, pa nadam se da će gledatelji uz male ekrane pratiti nas i podržavati.